Budućnost ovog društva i Republike Srpske je u najboljim studentima, zbog čega im treba dati šansu, poručuje u Banja Luci predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić nakon prijema za najbolje studente završnih godina svih fakulteta Banjalučkog univerziteta. Ivanić je istakao da je na sastanku u svom kabinetu u Banja Luci čuo kvalitetne prijedloge i sugestije studenata i njihove poglede na probleme sa kojima se Srpska suočava. Ono što je meni naročito značajno je što sam danas vidjela 16 ljudi koji mi daju signal da će stvarno možemo očekivati jednu bolju budućnost i 16 razloga više da ja ostanem u Republici Srpskoj, da ovdje nastavljam svoj karijerni i privatni život. Na mene najviše ostavio utisak njihovo očekivanje da se znanju da šanse. Mi su oni tražili, ajte me zaposlite ovdje ili ovdje. Naprotiv, svi su rekli samo zadržite kriterije, dignite kriterije kod zapošljavanja.